U Evanđelju po Ivanu čitamo sljedeće riječi. Gospodine, rečemo Toma, ne znamo kamo ideš. Kako bismo mogli poznavati put? Ja sam put, istina i život, reče mu Isus. Nitko ne dolazi k Ocu osim po meni. Kad biste mene poznavali, poznavali biste i Oca mog. Vi ga već sada poznajete i vidjeli ste ga. Filip mu reče, Gospodine, pokaži nam Oca i dosta nam je. Toliko sam vremena s vama, odgovori mu Isus, a ti me, Filipe, nisi upoznao. Tko je vidio mene, vidio je i Oca. Pa kako veliš, pokaži nam Oca? Zar ne vjeruješ da sam ja u Ocu i da je Otac u meni? Ja ne govorim sam od sebe riječi koje vam kažem. Otac koji boravi u meni čini svoje djela. Vjerujte mi, ja sam u Ocu i Otac je u meni. Ako ne inače, vjerujte zbog samih djela. Zaista kažem vam, tko vjeruje u me i on će činiti djela koja ja činim. Činit će i veće od ovih, jer ja idem k Ocu. I što god zamolite u moje ime, učinit ću da se proslavi Otac u Sinu. Vjerujem da smo već naišli na ovaj odlomak čitajući Božju riječ, Bibliju. No mene uvijek ovaj razgovor ponovo iznenadi jer ovo nije početak života Isusovih učenika s Gospodinom. Oni su vjerojatno već više od 3 godine bili s njim jer ovo je pisano prije njegove muke i raspeća, a oni dolaze do izjave ne znamo kamo ideš. Ili je Isus bio loš učitelj ili su oni bili loši učenici. No prije nego što upremo prstom osude u Isusove učenike, možda bismo trebali zaviriti u vlastito srce i upitati se koliko puta i mi postavljamo takva ili slična pitanja. Koliko se puta u nekim situacijama koje nam se događaju u životu pitamo Bože, pa ja znam da si tu, znam da sam predao svoj život u tvoje ruke, pa ipak ne vidim nikakvih posebnih pomaka u svom životu. Meni nije ništa bolje nego bilo kojem drugom čovjeku koji možda uopće ne mari za tebe, Bože. Bože, jesam li ja krenuo pravim putem? Biblija je prepuna primjera onih koji sumnjaju. Zašto je tome tako? Zato što je Biblija knjiga života. Zato što u ovoj knjizi nalazimo prave situacije koje se događaju pravim ljudima. Ovo je knjiga koja je aktualna i danas, u ovom vremenu u kojem mi sada živimo, u ovim društvenim situacijama, u ovim previrenjima kojima jesmo i ovim vremenima krize, kako ih nazivamo. Zato se nemojmo sramiti ovog pitanja Tome, kojeg svi poznajemo kao nevjernog Tomu. Ja vjerujem da je i danas među nama ima nekoliko nevjernih Toma. Čak vjerujem da smo svi mi u nekom trenutku bili kao on. Zato krenimo u smjeru u kojem nas upućuje Isus Krist, a to je da otvorimo oči i pogledamo i potražimo sigurnost tamo gdje se ona nalazi. Možda se odgovor krije u Lukinom evanđelju gdje čitamo o događaju u kojem otac, čiji je sin bio opsjednut zlim duhovima, moli Isusove učenike za pomoć. Učenici su mu htjeli pomoći, ali nisu uspjeli. Onda dolazi Isus koji postavlja pitanje. Vjeruješ li? Vjerujem, pomozi moju nevjeru. Vjeruješ li ili ne vjeruješ? Da, vjerujem, ali nisam baš potpuno siguran da vjerujem. Pomozi mi. Ako moja vjera nije dovoljna, molim te,
daj mi ono što je potrebno da povjerujem. Nalazite li se često u situaciji tog oca? Bog dobro poznaje tvoje i moje srce. Isus je isto tako prolazio kroz sličnu situaciju. Sjetimo se njegove najveće i najteže dileme kada se krvlju znojio u Gecemanskom vrtu. Kada je znao da je Bog tu, ali nije bio siguran da će moći izvršiti ono što Otac stavlja pred njega. Kada je znao da treba ispiti kalež grijeha čitavoga svijeta. I on je molio za pomoć. Ne nalazimo li sebe u sličnim dilemama? Ne postoje ljudi koji nisu prolazili kroz sumnje ili dileme. Čak i oni najveći među nama, koji su nam možda čak i primjeri vjere. Kršćani imaju pravo sumnjati. Bog nije rekao da nikada ne smijemo posumnjati. Isus je pozivao ljude ovim riječima: dođi i vidi. Ne postoji bolji poziv od toga. On kaže apostolu Tomi: blago onima koji nisu vidjeli, a vjeruju. Blago onima koji nisu mogli staviti prst u moje rane, a vjeruju. Ali ne kaže: prokleti oni koji su posumnjali, a blago onima drugima. Velika je razlika između sumnje i nevjere. Charles Spurgeon, veliki propovjednik 19. stoljeća, je rekao: naši grijesi su čavli kojima smo Isusa prikovali na križ. Naši prijestupi su križ na koji su ga podigli. Naša nevjera je koplje koje smo mu proboli bok. Nevjera uništava čovjeka od početka vremena. Nevjera u Božje obećanja jednako kao i nevjera u Božji gnjev. Nevjera u to da smo grešni, da nam je potrebna pomoć. U Ivanovom evanđelju Isus kaže: tako, a rekoh vam da ćete umrijeti u grijesima svojim. Da, ako ne budete vjerovali da ja jesam, umrijet ćete u svojim grijesima. Ali Isus isto tako kaže da postoji put vjere, i zato pogledajmo što on kaže u svom evanđelju. Neka se ne uznemiruje vaše srce. Vjerujte u Boga i u me vjerujte. To je obećanje. To nije moje obećanje koje smo mi izmislili, to je vječno obećanje Stvoritelja svijeta. To je onaj koji u istom ovom poglavlju kaže Tomi i učenicima: ja sam put, istina i život. A koji je tvoj put kojim kročiš kroz život? Ako si u Kristu, imaš i put, i istinu, i život. A ako nisi, onda nemaš ništa od toga. Tu nemamo izbor ili. U Mateju evanđelju čitamo: tko se mene odriče pred ljudima, i ja ću se njega odreći pred svojim Ocem nebeskim. Što to znači? Kako se čovjek može odreći Boga? Bog nam je dao mogućnost slobodnog izbora. Ako mi odlučimo okrenuti mu leđa, on neće trčati za nama. On će nam trčati u susret kada mi odlučimo krenuti prema njemu, prema našem nebeskom Ocu. Stoga povjeri svoj život Bogu. Kršćanski život je život s Kristom u vijeke. Zato se nemojmo plašiti. Što može biti neka druga mogućnost? Zašto se pouzdati u vjerske vođe ili u neke druge religije ovoga svijeta kada imamo živoga Boga koji je došao na ovaj svijet radi tebe i mene? Možeš se čak osloniti na samoga sebe, na što misliš
koliko će ta snaga trajati. Mi ne znamo što nas čeka sutra, ali znamo da je Bog budan i da bdije. Zato nastavimo sa svojim svakodnevnim poslovima, veselimo se životu koji imamo, pouzdajmo se u Krista i spavajmo mirne duše, jer Bog bdije nad nama. Bog nas je stavio na ovaj svijet da činimo njegova djela. Kao što je Isus rekao svojim učenicima, i mi se pouzdamo u te iste riječi. Neka se ne uznemiruje vaše srce. Vjerujte u Boga i vjerujte u mene.